Dočekao da su dočekali svi budući korisnici ovog našeg multimedijalnog centra. Ovo kino, kako ga mi zovemo u Novigradu, je od uvijek bilo centar za kulturu, ali i centar svih važnih gradskih događanja. Od akademija, maškara, vjenčanja, dočeka nove godine, ulazak u pionire, sve se odvijalo upravo u ovoj zgradi. Danas je, evo, nakon skoro 70 godina, zgrada temeljno obnovljena, dodani su novi sadržaji, novi prostori, ali zadržala je onu dušu, zadržala je svoju glavnu salu. Sačuvali smo i obnovili, restaurirali smo 4 slike Maskarelija, koje su ukras ovog kulturnog centra i vjerujem da od sutra kreće jedan novi kulturni centar sa novim sadržajima, sa novim programima namijenjen svim uzrastima novih građana. Kako i sam predsjednik vijeća u svom obraćanju rekao, simbolično pred Božić krećemo sa programima upravo za najmlađe, za djecu, jer je ovaj prostor namijenjen njima i ovaj prostor je najbolji zalog za budućnost ovoga grada. Ovdje će buduće generacije moći se družiti, razgovarati, izmjenjivati mišljenja i stvarati, ja vjerujem, jedan bolji i ljepši Novigrad.